Na brojna pitanja iz prošlosti Slavonije još nije odgovoreno i mladi povjesničari imaju prostora za nova znanstvena istraživanja. Smatra jedan od njih Filip Šimunjak iz Zagreba, koji je ove godine dobio prvu nagradu Hrvatskog instituta za povijest za najbolji znanstveni rad. Samo to pitanje Slavonija, kako je hrvatsko ime na kraju nadišlo to slavonsko, zašto smo mi danas Hrvati, država Hrvatska, ne Slavonci, Slavonija je zanimljivo i sigurno da će biti još puno istraživanja, ima prostora. A posebno iz srednjovjekovnog razdoblja i vremena Slavonske vojne krajine, Filip se u svom znanstvenom istraživanju bavio 1577. godinom i demografskim istraživanjima krajiške vojske na prostoru Slavonije. Saznanja koja se ranije javljaju historiografije, ali nisu možda bili egzemplificirana konkretno, u konkretnom radu, recimo, to je kraj 6. stoljeća za Slavonsku vojnu krajinu, sam uspio sad pokazati da je većina populacije bila slavonska, da je u ovih germanofonih elemenata bio uglavnom utvrdama i što se tiče strukture imena da prevladavaju nekakva kršćanska tradicionalna imena, Marko, Ivan i slično. Tako da, analiza nekakve imenske strukture, koliko ima nekakvih slavenskih imena, recimo kao Ilija, koliko ima ovih novozavjetnih kršćanskih imena. Za razliku od Filipa, njegov kolega, dobitnik treće nagrade, Veljko Maksić iz mjesta Vera, nedaleko Vukovara, istraživao je povijest Vukovara iz 1795. i 96. godine u doba epidemije s rimske kuge. Vrlo aktualna tema koja dotiče i današnju epidemijsku stvarnost. Malo i tragično što ima sličnosti, s obzirom da je 2 stoljeća prošlo između epidemije kuge i ovog današnjeg druge epidemije, a neki obrasci ponašanja su potpuno identični, dok neki su čak i gori nego što su onda bili. Svakako da to je bio motiv, iako sam se ja počeo baviti epidemijom kuga i nešto prije korone, ali ovo je na neki način doprinjelo da još dodatno istražujem prošlost Srijema i Slavonije vezano za epidemije. I za ta istraživanja, kaže Veljko, posvetio je sve svoje slobodno vrijeme. Inače radim u glazbenoj školi Josipa Runjanina u Vinkovcima, tehničkoj školi Nikola Tesla u Vukovaru i osnovnoj školi u Bršadin. Završio sam povijest, tako da je to neki prirodni smjer da i u slobodno vrijeme se bavim izučavanjem, odnosno da na neki način upotpunim to slobodno vrijeme. Drugo nagrađeni rad Nikole Ostojčića iz Križevaca odnosio se na historijsko-antropološku analizu hrvatskog filozofa, pjesnika i znanstvenika Fra Grgura Peštalića pod naslovom Utišenje ožalošćenih u 7 pokornih pisama kralja Davida. No Nikola je bio spriječen doći na dodjelu nagrada. Ove godine smo imali 6 radova koji su došli na natječaj koji je bio otvoren tijekom nekoliko mjeseci od ožujka do srpnja. I od tih 6 naši ocjenjivači su izabrali 3 kao najbolja. Postoji honorar, odnosno mala financijska nagrada koja iznosi za prvu nagradu 2000 kuna, za drugu 1400, za treću 800 kuna. Skoro svi naši nagrađenici, odnosno njihovi radovi, nakon dodatnog recenziranja budu objavljeni u našem časopisu. Svakako je to i referenca za buduće zaposlenje ili pak znanstveno napredovanje. Pa ja se nadam da to nešto predstavlja i da budući poslodavci će uzeti u obzir i ta priznanja, odnosno povelje koje dobiju iz kojih vide da se radi o talentiranim mladim znanstvenicima. Koji se nadaju da će njihovi radovi pomoći u istraživanju i budućim generacijama mladih znanstvenika. Pa se nadam da će to potaknuti druge da sagledaju te rane 15. 16. 17. stoljeća imena, jer mislim, jest to dosadni popisi na kojima spominju samo imena, ali zapravo se mogu izvući zanimljive informacije iz toga. Filip se inače bavi istraživanjem povijesti iz doba vojne krajine, u kojemu Slavonija, kaže, nije bila ni slična današnjoj. Jedan od kolegija na fakultetu je demografska povijest, pa mi je palo na pamet, bilo bi dobro u navodnicima prožvakati taj popis za sve, mjesta, podrijetla, imena, što više se može izvući, i tako je preraslo u rad na kraju. I Filipu i Veljku nagrade, kažu, puno znače. Zašto prošle godine sam dobio drugu nagradu, ove godine se opet odlučio praviti, jer dobio sam prvu, tako da sigurno, diplomirat ću ove godine i kao budućem znanstveniku koji će dobiti diplomu za 6 mjeseci, sigurno da puno znači prošlogodišnja i ovogodišnja nagrada za neki početni poticaj u bavljenju. Jeste li očekivali u nagradu? Pa ne, jednostavno idemo napisati rad pa kako prođe, odnosno dobijem i te recenzije koje mi zapravo pomažu da usavršim svoje pisanje i taj na neki način znanstveno istraživanje. Upravo je promicanje tog znanstvenog istraživanja povijesti Slavonije, Srijema i Baranje cilj nagradnog natječaja Hrvatskog instituta za povijest i poticaj mladim znanstvenicima u akademskoj i izvan akademskoj populaciji u dobi do 28 godina da ustraju u historiografskom istraživanju te tako doprinesu razvoju povijesnih znanosti na svim razinama.